kako određenu nečistoću očistiti. Prva stvar jeste da se stvari koje smo spomenuli kao nečiste, prioritetno i prvenstveno se čiste vodom. U islamu, u islamu nečistoća se čisti na način da nestani da nestani e, nečistoći e, sa onog dijela tijela ili odjeće koju mi želimo da očistimo Nije, znači ne postoji broj pranja koliko moramo oprati bitno je da nestani trag nečistoći bitno je da nestane trag nečistoći i prvenstveno nečistoća se podiže u islamu i čist, e, čišćenje e, se postiže vodom ali imamo nekoliko stvari koje nam je šerijat dozvolio da čišćenje postižemo nečim mimo vodi i samim tim islamski učenjaci su kazali u islamu je bitno da nečistoća bude uklonjena kako i na koji način god da se desi ispravno je imate učenjaka koji su kazali nečistoća se apsolutno mora čistiti samo vodom ali je ispravno da čovjek na bilo koji drugi način da ukloni nečistoću da li sa tijela da li sa odjeće da li sa mjesta gdje će klanjati njegovo čišćenje ispravno pa primjera radi vi znamo, o tome ćemo poslije govoriti, da je laoposlanik Ali se u vjerodostinu nad isma dopustio da nakon velike fiziološke potrebe i male fiziološke potrebe čovjek se može očistiti vodom, ali se može očistiti i tvrdim prijedmetima kao što je kamen, kao što je kora, kao što je krpa i tako dalje. U današnje vrijeme kao što su uh, toalet papiri i maramice. Pa znači vidimo da ovdje islam cilja da se očisti analni otvor od nečistoće eventualne koja je znači unečistila analni otvor prilikom obavljanja fiziološke potrebi Pa nije obaveza koristiti vodu, već je u islamu bitno da se odstrani nečistoća. Pa znači nakon fiziološke potrebe i velike i mali mi imamo mogućnost da se operimo vodom, a možemo to očistiti ili kamenom, ili nekom korom od drveta, ili krpom, ili u današnje vrijeme toalet papirom. Isto tako, za vrijeme Božih poslanika, ali se letu žene su nosile odjeću koja se, znači, dijelimično vozila i po zemlji kako bi ženama bile pokrivene stope i kako bi bile pokrivene pete. Nažalost, živimo danas u vremenu kada velik broj muslimanki ne samo da ne pokriva pete, ne pokriva glavu i ne pokriva e, i noge. A sahabike su u većini slučajeva nosile odjeću koja je pokrivala i njihove pete i dijelimično su se njihova odjeća vozila po zemlji pa su pitale ashabike Božije poslanika, Allaho poslaniće, nekada se desi da odjeća koja se vozi po zemlji naiđe na nešto što je nečisto. Pa kaže Allah poslanik, ali se letu nakon toga, nakon što se odjeća i znači, postani nečista, ona opet ide po zemlji, pa taj dodir, dodatni dodir sa zemljom će očistiti tu nečistoću. Pa vidimo da Boži poslanik nije naredio da se nečistoća mora očistiti vodom, već kaže daljnje krijetanje, znači putem koji je čist, očistit će tu nečistoću. Pa imamo čišćenje poslije fiziološke potrebe, nije obaveza da bude vodom, iako je vodom najprioritetniji. Čišćenje odjeće koja se vozi po putu može biti očišćeno dolaskom druge čiste zemlje po kojoj će se odjeća voziti. Isto tako, isto je pravilo i za odje obuću. U višoj vjerodostojnih Hadisa je potvrđeno da, znači, Boži poslanik je potvrdio da čišćenje obuće, ako se desi da čovjek stane obućom u neku nečistoću, da će obuća biti očišćena na samim hodanjem. Samim hodanjem po čistoj, znači, po čistom asfaltu, po čistom, po čistom putu, ona nečistoća koja je bila, ona će se očistiti. Opet vidimo da Boži poslanik nije naredio isključivo da se vodom čisti nečistoća. Isto tako, vidjeli smo, znači spomenuli smo da životinja koja je uginula da je u osnovi nečista. Ali ako se radi o životinji kao što je ovca ili krava ili deva ili koza, krepala je, mi možemo uzeti njenu kožu i možemo je, možemo je uštaviti i ona na taj način postaje čista. Pa i ovdje znači čišćenje postalo, štavljenjem, a ne samo vodom. U svakom slučaju inšala viznila ispravno je, ispravno je mišljenje da znači na bilo koji način ako nestani nečistoći sa našeg tijela ili sa naše odjeće ili sa mjesta gdje ćemo klanjati, to mjesto postaje čisto, iako generalno gledajući najlakše je čistiti sa vodom.